Dobro jutro, Bosna i Hercegovina. Već je vrijeme za drugo javljanje naših vrijednih reportera i reporterki. U prazničnom su raspoloženju. Matijas Zečević nas ponovo čeka u Domaljevcu. Dobro jutro, Matijas, još jednom. Dobro vam jutro još jednom iz Domaljevca. Evo moram reći da je gotovo sve spremno u Bosanskoj Posavini za proslavu najradosnijeg katoličkog blagdana Božića. Osim naravno misa zornica kako se vjernici pripremaju za Božić, tu je i mnogobrojna i raznolika dekoracija. Mnoštvo toga ovih dana događat će se i u općini Domaljevac Šamac, a to ćemo najbolje saznati o čemu je riječ od mog jutrošnjeg gosta, načelnika općine, gospodina Stjepana Piljića. Gospodine Piljiću, dobro vam jutro i hvala vam što ste odvojili svoje vrijeme za Federalnu televiziju. Dobro jutro vama i gledateljima Federalne televizije. Što sve donosi zapravo evo Advent u Domaljevcu? Pa evo, kao što ste i vi naglasili, nalazimo se u vremenu došašća, vremenu kada iščekujemo najradosniji katolički blagdan Božić. I u tom vremenu u Domaljevcu imamo već tradicionalno niz događanja. Krenuli smo sa paljenjem adventskih svijeća svake nedjelje ovdje na trgu. Okupimo se, zapalimo svijeću, pomolimo, pjevamo prigodne pjesmice i družimo se uz vino i kolače. 23.12. je centralni događaj Božićna radost. Tu će biti organizirana podjela paketića za svu djecu, božićni sajam, vožnja kočijom i bit će stvarno lijepo. Od ostalih događanja naglasio bih i priredbu učenika osnovne škole Braće Radića 22.12. te domaljevačku tkanicu 30.12. koju nismo nažalost mogli održati ljetos zbog olujnog nevremena. Koliko su ljudima, koliko je zapravo evo važno to druženje i zajedništvo? Pa vjerujemo da je druženje i zajedništvo uvijek važno, a evo pogotovo sada u ovim zimskim mjesecima kada smo svi nekako skučeni u kućama, u sobama, pruža se prilika svima onima koji to žele da prošetaju, malo izađu iz obiteljskog doma i druže se ovdje na trgu. Osim toga, evo i veliki broj ljudi koji su u dijaspori doći će ovih dana ovdje. Je li i to jedan vid druženja s ljudima koji žive ovdje i koji žive tamo? Pa svakako da jeste. Znamo da naši ljudi tradicionalno dolaze kući za blagdane. Oni imaju svoje obveze radne naravno tamo gdje trenutno žive, ali vjerujemo da će do Božića svi naši prijatelji i rodbina biti ovdje sa nama da zajedno slavimo blagdan. Spomenuli ste i domaljevačku tkanicu koja se evo čini mi se prvi put održaje u ovo doba godine. To je jedna od najvećih svakako manifestacija u Županiji Posavskoj. Što se priprema? Hoće li biti onako kako je to bilo i za dane Svete Ane? Pa vjerujemo da će biti zanimljivo. Međutim, format naravno nije isti zbog toga što će tkanica biti održana u zatvorenoj u dvorani Hrvatskog doma ovdje baš na trgu. Biće gosti 4 kulturno-umjetnička društva iz Republike Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine. Prostor je nije onakav kakav inače bude, ali svejedno vjerujemo da će biti zanimljivo. Ne mogu iskoristiti, evo pri kraju negdje nova godina dolazi. Hoće li biti nekakvih novih projekata, hoće li biti nečeg što će ljudima donijeti svakako radost u Domaljevcu? Pa naravno u novoj godini mi planiramo niz projekata. Ove godine evo završili smo niz cestovnih projekata, dakle cestovne infrastrukture, uređenje prostora u Grebnicama ispred katedrale, odnosno ne katedrale, ispričavam se, ispred kapele. Isto tako planiramo nastavak proširenja vodovodne mreže. Radili smo uređenje terminala, parking na terminalu, uređenje poslovne zgrade isto tako na carinskom terminalu, pješačka staza u Domaljevcu, zatim sustav grijanja u vrtiću. Isto tako radili smo i zajedno sa drugim institucijama, sa Agencijom za vodno područje rijeke Save, uređuje se nasip
nastavljamo sa tim projektima i u narednoj godini. I evo na koncu još opet ćemo se vratiti na neke božićne teme. Osim ovdje božićnog vijenca i uređenja, mora se priznati da je i cijela općina Domaljevac, Šamac božićno ukrašena. Čije su ideje, kakvi su to projekti? Pa, kad je riječ o ukrašavanju, uglavnom o tome brigu vode općinske službe, a uključuje se i udruge. Evo konkretno sada kad je riječ o adventu, programu adventa, uključena je i udruga Marija, i udruga mladih, zatim udruga Vez, udruga Osmijeh, naši sportski klubovi, pa možemo reći da je kompletna lokalna zajednica uključena u ova događanja. Hvala vam puno što ste izdvojili svoje vrijeme. Hvala i vama na interesu. Evo, toliko za danas iz Domaljevca. Čuli smo, sve je spremno za proslavu Božića, još se samo čeka dijaspora. A kad dijaspora naravno krene u Bosnu i Hercegovinu, onda ćemo mi upozoravati na gužve na granici. Ali što je tu je. Do nedjelje srdačno vas pozdravlja ekipa iz Posavine. Hvala ti, Matija. Se pozdravljamo mi ekipu iz Posavine. Vidimo se ponovno u nedjelju. Vidio je naš Matijas koji je najavio advent u Domaljevcu, pravo prazničnu predbožićnu atmosferu u gradovima Bosne i Hercegovine.